Očito zna i bilo bi dobro da se izjasnimo. Svemu ovome će odgovoriti u izvješću rada župana Ličko-senjskoga, jer način na koji se ova županija, župan i koji su radnici odnosi, vidite ovdje. Evo ja imam ovdje primjer ugovora koji je zamjenica župana naplatila od grada Otavce, koliko vas zanima, evo izvolite, možete iskopirati ovaj primjer i objaviti koliko... Što je to za konferansu? Da, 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 konferansu. To je toliko odnos prema branitelju ovog pitanja koje sam ja ovdje postavio. To je odnos koji je, oni dijele branitelje, a branitelj treba biti jedinstveni, a to nije dobro. Branitelji, djeca, sportaši, to bi trebalo biti jedinstveno, bez obzira da su djeca, sportaši ili pokrenuti pitanje opoziva župana i opoziva Darka Mlinarića kao predsjednika skupštine. Evo, ovako što samo kratko rekli da je Župan Kolić grobar Ličkog sporta, po čemu je Mario Kustić, ako možemo tako reći, Anđeo čuvar Ličkog sporta i dokad će li trajati te vaše prepirke, oduzimate vremena na županijskom sjednicu, županijskom skupštini Kustić i vi osobno? Jer ja to ne može javio za riječ. Evo, točno je, ali ja sam iz konteksta, jer je Župan Ličko-senjski rekao da sam ja rekao da on grobar sporta, ja to nisam bio rekao da je on. Nego da oni koji glasaju za ovakav odnos prema sportu su grobari Ličkoga sporta. Ja još jedno napominjem, meni je žao što ljudi su, ja znam, oni su po struci ugostili pa je njima to teško izračunati. Oni ne mogu izračunati 17 puta 7 i to je veliki problem za ovu županiju. Ako tako su ljudi obrazovani i plus toga još nešto želim reći ovdje. Oni jednostavno nemaju pojma niti o proceduri. Oni ne znaju da se radi o prvostupanskom rješenju, da postoji još drugostupansko tijelo koje će donijeti odluku. A oni svoji vrše pritisak na drugostupansko tijelo, kako bi se odlučilo onako kako oni žele, što se tiče Saveza sportova Ličko-senjske županije. A ja sam pokušao javiti se za riječ, tražiti repliku i ispraviti navod. Nije bilo pitanje o Stipu Čatiću, nego je bilo pitanje o ugovoru koji je ipak neka poslovna tajna koja se može na kraju krajeva i putem suda procesuirati i vidjeti da li to ispravno ili nije. Skupštine koji izražava svoje nezadovoljstvo, vođenje sjednice od strane županijske skupštine. I mislim da on upravo poslovnik tumači samovoljno. Zato postoji odbor za statut, poslovnik i propise i ako ste mogli čuti kako ste čuli, dakle ja sam zatražio mišljenje od da se taj odbor izjasni i da bi dali to vijećnik županijske skupštine Tomislav Zrinski krši poslovnik ili to krši neko drugi. Dakle, moja namjera bila je isključivo ispraviti netočan navod vezano za izvršnu vlast gdje se kaže da izvršna vlast ocjenjuje hrvatske branitelje, što je laž i što postoje niz dokumenata vezano za tu izjavu. To mi nije bilo omogućeno putem poslovnika, a članak 109 kaže da je neovisno o redoslijedu člana skupštine može dobiti riječ kada želi govoriti o povredi poslovnika, kada želi ispraviti navod za koji drži da je netočan, te za repliku. Dakle, ovaj članak 109 se ne primjenjuje parcijalno. Ne primjenjuje se parcijalno i ne izuzima članke od 96 do 100, nego se odnosi na cijeli poslovnik. Dakle, sjednica počinje onog trena kada predsjedavajući pozdravi članove županijske skupštine. Ono što me također smeta, a to je, mogli ste primijetiti u više navrata, u više sjednica unazad, da se županu uskraćuje da replicira na određene teme. Članak 63 kaže poslovnika da župan i njegovi zamjenici imaju pravo na sjednici skupštine, a tu spada dakle i aktualni sat. Aktualni sat je dio županijske skupštine, nije odvojen, to je dio županijske skupštine i radi tijela iznositi svoja mišljenja o svakom prijedlogu koji je na dnevnom redu. Dakle, u raspravi kaže se o prijedlogu općeg akta župan ima pravo na sjednici uvijek dobiti riječ, dakle uvijek dobiti riječ kada to zatraži radi rasprave o pitanjima ustavnosti i zakonitosti akta.